Znate li da potpuno besplatno možete uživati u ovom prirodnom fenomenu? Da, dobro ste čuli, za posjet ovom slapu ne treba vam nikakve ulaznice. Ovog vikenda zaputili smo se malo sjevernije od Splita, točnije do Knina, gdje se smjese ovaj prirodni fenomen visok 22 metra. Ono što ga čini posebnim je činjenica da ljeti potpuno presuši, pa ga u ovom punom sjaju možete vidjeti samo još neko vrijeme. Nakon toga na istom mjestu čeka vas mirni izvor rijeke Krke. Možda niste znali, ali ovo je jedini slap koji se ulijeva u izvor druge rijeke, točnije rijeke Krke, i upravo ga to čini jedinstvenim prirodnim fenomenom na svjetskoj razini. Iako je ovog vikenda prilično puhalo, što nas je spriječilo da prošetamo ispod samog slapa, priroda nam je svejedno priredila spektakl. Do slapa vodi stara Napoleonova cesta, izgrađena još početkom 19. stoljeća. Sami okoliš je lijepo uređen, imate staze, klupice i stolove, tako da je to idealno za neki piknik ili uživanje u prirodi. Zato ako tražite izlet koji spaja prirodu, povijest i dašak avanture, slap Krčić je pravo mjesto za vas. A ako vam se svidio ovaj video i želite još ovakvih ideja za izlete, zapratite me na mom profilu.